Dobro jutro, dragi slušatelji koji ste budni. Daljnji razvoj ove basne možete pratiti na kanalu Cor Verum. Zdravi i veseli bili i bok! Geografska basna sa dozom botanike smisao ima da nas smije. Slušajte od gušta bez panike. Počinje basna u južnoj luci. Promisli malo, ne daj se muci. Ne volim one što sa sjevera dolaze. Zatopću kopita i cvjetić zgaze. Pa se slavodobitno zašepure svijetu, lije lukavost u potrijebe i poklone se zlatnome teletu. Pa se prave važni po svojem dvorištu, dok sanjaju da su na janča odmorištu, na dogmak snova, što na sjeveru svjetluca pojure ko guje od strasti jezik zapaluca. Od lakta kopitar svoju dionicu, zaboravi i more, i škoje, i kamen vlaški, i stigne na sjevernu skakaonicu. Po stole skida, skije navlači, ma znače i taj sport. Pa obuče dres podobne boje, dobro pričvrsti oveću tašku, da novac skupi na ovom pohodu. I tako, ona životinja iz basne, što pahulje mrzi, začas obavi preobraže brzi. Udomači se na mrskom sjeveru i potjera u kraj autohtonu vjevericu, samo da se vine u visine, jer zato je tu pogodno mjesto. Prvi put pada, snijeg mu je stran, ali ovaj primjerak vrlo je uporan. Ponovi opet priču cijelu, što ima veze, država plaća. U najboljem hotelu, iznad grada, gdje se oduvijek vlada. Sanjano tu je skijalište i snježna je kraljica, a lik naš traži gdje je skakaonica, ako je nema, on će je stvoriti, da što dalje stikne, u nebo da se vine, pobjednik bude. I prva zvijezda, s visine da gleda skromna gnijezda, ščučuredne ptice, ovršene, gladne, pa obećava. Ovo je za bolje mog naroda. Dok zbrinjava kumstva, zemljake i stota koljena, poleti i drugi put. Smiješno izgleda, ali se ne da. Životinja teška iznad čistog leda. Pritom pjeva, riče, velikih usta iz petnih žila. I publika podobna se je pridružila nosorozi, nojevi, guske i žabe. Svi dištonaju u glas, i ujci i babe. Ori se graja, pjenušci pjene, raja već zbraja svoje računice, vadeći nove članske knjižice, a cvjetić osupnut sve to gleda,
jer slomljenih je lati. Suzne su mu zjene. Čast i poštenje ovdje se ne cijene.